Dragutin Manojlović najveći je stočar u Goliji. Ima stado od preko 600 ovaca i koza i oko 30 grla krupne stoke. Tokom sezone naš sagovornik promijeni nekoliko katuna, a sa planinom se druži 7 do 9 mjeseci. Iako na kamenu nije lako stvarati, Dragutin je zadovoljan. Smatra da ko ima radnu snagu od poljoprivrede može lijepo da živi. Ostaju ljudi koji vole, koji su vjerni, koji su vjerni svom, kako bih, da u svojem rodnom mjestu, koji vole prirodu, planinu. Jedan od tih sam ja i zato sam i ostao ovdje pa svega toga. I danas mi je, što se lično mene tiče, ja sam potpuno zadovoljan. Petrova Dola je poznati katun većine mještana Golije, koji već decenijama tu izdižu sa stokom. Iz godine u godinu stočara je sve manje, a samo rijetki ostaju vjerni tradiciji i poljoprivredi. Katun je smješten na oko 1500 metara nadmorske visine, a i pored učestalih kiša, ova godina je, kaže Dragutin, bila rodna. To u svemu, kompletno ljeto je bilo, možemo reći da je bilo lijepo, bez obzira što je bilo prilično kiše, ali ovo je, kao što vidite, krš, mnogo malo zemlje ovdje, više kamenjar, tako da, kako bi se ono reklo, ovdje mjesec zna da osuši ovo, da zasuši, tako da ova godina bila prilično, je bilo redovno kiše, tako da je bila odlično, rodna godina i možemo pohvaliti da je potpuno dobro i da je ovdje prelijepo. Vrijedne ruke Radojke Manojlović od jutra do večeri završavaju kućne, ali i poslove na domaćinstvu. Od jutra do uveče, cijeli dan, tako, ko mlijeka, ko stoke i to ti je to. Kakav je život na selu, je li težak? A Bog nije, težak je. Što se tiče težak je, ali eto, ako imaš volju da radiš, može se podnijeti. Pomaže li vam neko? Pa dođe, pomogne, tu nam je sin i dođe. Nađe se uvijek neko da pomogne. Od komšija uvijek oko rađenja ljetine, sijena, kupljenja i toga. Pomognu, dođu. U toplu dobrodošlicu našeg domaćina dočekali su nas i Radojkini tradicionalni specijaliteti. Lijepo je bilo družiti se sa Manojlovićima, ljudima koji vole život i rad, čuvarima tradicije i sela.